prirodna bogatstva Brodsko-posavske županije. Prva epizoda, Glogovica. Glogovica je rijeka koja izvire u mjestu Glogovica na Divi gori nedaleko od Slavonskog Broda. Najvećim dijelom svoga toka prolazi kroz sam grad, dijeleći ga na dva dijela. Ta dva dijela grada povezana su mnogobrojnim mostovima koji su postali zaštitni znak Glogovice, ali i Slavonskog Broda. Najveći vodostaj Glogovice zabilježen je 2014. godine, kada je u Slavonskom Brodu bilo proglašeno izvanredno stanje. Glogovica svoj tok završava ulijevajući se u Savu nedaleko od luke Slavonski Brod. Premda mala, Glogovica ima veliku ulogu u očuvanju bioraznolikosti Slavonskog Broda, Brodsko-posavske županije i Republike Hrvatske. U području oko njezina toka i u njemu dom su naše mnogobrojne životinje poput zmija, raznih vrsta riba, žaba, kornjača i različitih ptica među kojima su najpoznatije ptice močvarice kao što su siva i bijela čaplja. Osim životinski, Glogovica je stanište mnogobrojnih biljnih vrsta, među kojima dominiraju biljke iz porodice trava. Osim za životinje, Glogovica je pravi mali raj i za ljude. Uz desnu obalu Glogovice, većim dijelom njezina toka, kroz grad Slavonski Brod, izgrađena je pješačka i biciklistička staza koju svakodnevno koristi više stotina ljudi. Osim biciklista i pješaka, u Glogovici žive i ribiči, koji na njoj uvijek mogu loviti koju ribicu, te fotografi koji uvijek mogu zabilježiti prekrasnu fotografiju. Thank you.
ja sam Vedran, imam 17 godina i živim u Slavonskom Brodu. U naselju mikrorajon kroz koji prolazi ova rijeka, Glogovica. Kad sam umoran i stresan, dolazim ovdje kako bi se smirio. Glogovica je mjesto bogate flore i faune. U okolici Glogovice nalaze brojne životinje među kojima su i u Slavonskom Brodu vrlo rijetke, siva i bijela čaplja. Na posljetku treba napomenuti da je veliki problem Glogovice zagađenost, zbog koje se u opasnosti nalazi većina njezine populacije.